صدق. Određenim aerodromima poput evo i ovog konkretnog slučaja zračne luke u Osijeku koja nas je ugostila, koja je postala dom HEMS-a za ovu kopnenu bazu, ali isto tako imamo i baze na aerodromu, odnosno zračnoj luci na Krku, na Braču i u Zrakoplovno-tehničkom zavodu ZTC-u u Zagrebu. To su dakle... Ono što je potrebno naglasiti, vrijeme intervencije treba biti čim kraće. Čim kraće. Međutim, kao što ste sami rekli, sada stabilizirate Bosnu. Punim 150. Dakle, ne znam koliko ste primijetili, riječ je o simulaciji za RES, prekid srčanog rada, gdje su aparati to detektirali i nakon toga su naši obučeni djelatnici odlučili da je potreban elektrostimulator srca, odnosno da je potrebno promijeniti elektrostimulator.